ovako ću odgovoriti, ima. Znači, mi jesmo do sada svu ovu ekspanziju koju smo postigli, a govorimo o preko 600 novozaposlenih unutar nešto više od godine dana. Znači, ako se sjetite nas prošlo ljeto što smo najavljivali, tad smo govorili da će nam trebati oko 550 novozaposlenih, mi to jesmo uspjeli, ali to ne znači da ne postoji deficit odgajatelja. Dakle, postoji. To je struka za kojom postoji velika potražnja. S time se bavimo na dva glavna načina. S jedne strane, prepoznajemo tu struku kao deficitarnu i stipendiramo je. Znači, u programima stipendiranja Grada Zagreba, koje smo baš na zadnjoj sjednici Gradske skupštine podigli te iznose, i to su daleko najveći iznosi stipendiranja u Hrvatskoj, stipendiramo tu struku i time zapravo želimo potaknuti sve koji taj plemenito zanimanje izaberu da ostanu raditi u Gradu Zagrebu. A ono što je još važnije, zapravo unapređujemo uvjete rada. Materijalne uvjete, znači to su plaće i druga materijalna prava. Trudimo se imati vrlo otvoreni dijalog sa sindikatima i prepoznavati i pitanje organizacije rada. Gradski ured radi jako puno i na tome. Mislim da ljudima važna sigurnost posla, ali isto tako sigurno i to da rade u kvalitetnim objektima, da rade u kvalitetnim kolektivima, da se eventualni problemi koji se znaju pojaviti adresiraju otvoreno i da se zapravo radi na dobrim međuljudskim odnosima. S svim tim stvarima se trudimo biti ono što kažemo poželjni poslodavac i mislim da se to prepoznaje neformalno koliko imamo ovako, koliko čujemo, uspijemo sad kroz ove natječaje zapravo privući odgajatelje koji su radili u privatnim vrtićima ili izvan Zagreba i za sad je to ok. I mislim da dogod ovako puno truda ulažemo da ćemo biti atraktivni, da ćemo moći ovu ekspanziju koja nam je još potrebna i dalje postići i zapošljavanje.